Zadnja vještica u povijesti spaljena je u Zagrebu, što nije previše slavna, ani previše poznata činjenica. Razdoblje borbe protiv navodnog čarobnjaštva i vještičarenja trajalo je oko 3,5 stoljeća, ali najžešće, da ne kažem najvruće, je bilo zadnjih 150 godina kad su civilne i gradske vlasti preuzele ovlasti nad tim fenomenom. Ideja o javnom spaljivanju ljudi na temelju priznanja iznuđenih mučenjima kakva bi malo tko mogao izdržati danas zvuči nemoguće, ali još prije samo nekoliko generacija to je bila svakodnevica. Vremena se naravno mijenjaju, a suvremene inkvizicije možda imaju neke druge metode. Današnja priča vodi nas u ne tako davnu prošlost. Kroz povijesne činjenice koje su stajale u pozadini vremena kad su ljudi stradavali zbog praznovjera, straha i ljudske zlobe. U vremoplov ćemo se s povratnom kartom ukrcati ovdje, na rubu znanosti. Pozdrav svima. Denivir Vukelić, kroatisti i povjesničar, inače diplomirao na temu svjetovni progon i vještica u Zagrebu, također je i tajnik udruge za oživljenu povijest Red srebrnog zmaja, to sam oni dečki koji se povremeno oblače u oklopnike, vitezove i druge srednjovjekovne ukrase. Dobro večer. Dobar dan, ovisno u koje vrijeme će neko gledati ovu emisiju. Današnja tema su vještice, imamo tu, ja sam se opremio slikama. Vi ste se opremili ovom zbirkom tekstova. Vještice su naravno jedna tema koja nas povezuje sa bajkama i slično. Danas, nekada davno je to bilo čak i pitanje života i smrti. Kada bismo se vratili 200, 300, 400 godina u prošlost, došli smo u vrijeme kada nije baš bilo zdravo biti vještica. A naravno vještičarne imalo je razne svoje smjerove i usmjerenja po Europi i drugdje. U svakom slučaju, sve uvijek kreću od definicije danas u povijesnoj znanosti kako se uopće definiraju vještice, vještičarenja. Naravno, definicije su kako je to obično i očekivano iz raznih kuteva drugačije. Pa znači, gledano iz dakle, znanstvene perspektive, nakon stoljeća iskustva možemo vješticu definirati u nekakvih pet okvirnih točaka. Znači, dakle, ono što je prvenstveno bitno, dakle, razlika od vještice dakle, od drugih, recimo, magijskih praktikanata poput čarobnjaka, magova, kabalista i slično, je to što je vještica, dakle, primarno neprijatelj iznutra. Znači, ona je dio zajednice, dakle, ne napada zajednicu izvana, nego je sam dio nje. Druga stvar, vještica ima neke nadprirodne moći koje koristi da bi napala zajednicu. Treća stvar je to što ta vještica to ne čini poput srednjovjekovnih, recimo, alkemičara da bi osigurala sebi vlastitu materijalnu dobit, nego to naprosto čini izloče. Izloče, naravno, zavisti prema susjedu, prema obitelji, rođacima i slično. Konačno, dakle, posljednje, dakle, najbitnije značajke vještice su to da vještica nije nikad izolirani slučaj. Znači, ona u pravilu uvijek nauči od nekoga ili je dio neke veće grupacije ili zajednice. I dakle, zadnja stvar je da se, dakle, protiv vještice može boriti na neke određene načine, znači ili sa nekakvim protučinom, ili dakle, može ju se natjerati da dakle, povuče svoj napad, dakle, bilo koje magijske vrste, i dakle, konačno može ju se ukloniti fizički. Vatrom, konopcem oko vrata i slično. Tako je. Dobro, kada pričamo o tradicionalnom europskom vještičarenju, nisu vještice imale jednaki peh na svakom dijelu europskog kontinenta. Kako ih se tretiralo, recimo, u rasponu od Engleske, Francuske, Njemačke, pa sve do Italije? Koje smo imali raspon odnosa, a poslije ćemo se malo pozabaviti i zakonima kojima su također bili regulirani odnosi s vještnicama. Da, pa recimo u jednom malo ovako, dakle, širem, dakle, plitkim pregledu, vještice postoje u europskoj povijesti još od rimskog doba, znači od kud su došle sa istoka. Dakle, postoje razno raznih, dakle, vjerovanja u različita mitska noćna bića. I u rimsko doba, dakle, doba rimskog carstva, one nisu bile toliko sankcionirane koliko su bile dio mita ili dio religije.
vještica počinje biti sankcionirana, dakle, negativno u srednjem vijeku, znači ranim srednjim vijekom, pa tako već u različitim statutima srednjovjekovnih gradova, znači imamo različite kazne za, dakle, za magiju. Znači ako se, dakle, nanese šteta, kazne su, dakle, ne znam, toliko u protuvrijednosti, ili, znači, ako se kazna ponovi, dakle, ako se djelo ponovi, onda je kazna smrtna. Opet sve ovisilo i o, dakle, području, o kulturi i slično. Recimo, mađarski kraljevi na početku, dakle, 11. stoljeće, sam Kralj Koloman je poznat po svojoj rečenici da vještice ne postoje, dakle, nikakvih progona protiv vještica neće biti. No, već, dakle, stotinu, dvije stotine, tri stotine, dakle, godina kasnije, dakle, njegovi nasljednici su imali, dakle, potpuno drugačije mišljenje. Isto tako, znači, Rimsko carstvo kao područje ovoga nije, dakle, bilo negativno, ali, recimo, dakle njihovi nasljednici kasnije od Frančkog carstva, Njemačkog carstva, Austrijskog carstva su itekako počeli, dakle, negativno gledati na to. Prvenstveno, znači, od nekakvog 14. stoljeća, znači, već u sumrak srednjeg vijeka, znači, ovoga, dakle, sam pojam negativnog vještičarstva dolazi u Europu na samom kraju srednjeg vijeka i, dakle, najveći progoni su u ranom novom vijeku, u stvari. Znači, dakle, općenito... Taman kad su mislili da smo se izvukli. Da. Općenito je zabluda, dakle, ljudi obično misle, znači, u, dakle, mračnom srednjem vijeku su progoni vještica, a u stvari, znači, najžešći progoni počinju upravo sa početkom ranog novog vijeka i, dakle, kraju, dakle, pa stvarno dosta dugo i u razdoblju, dakle, prosvjetiteljstva, pa sve do, dakle, modernih vremena, znači, do kraja 18. stoljeća. I, dakle, svako područje jednostavno bilo pod drugačijim utjecajem. Znači, od osnutka španjolske rimske inkvizicije postojali su različiti, znači, dakle, modusi njihova djelovanja. Dakle, i rimska i španjolska inkvizicija su bile dosta aktivne po pitanju progona i znale su brisati po čitave gradove. Dok, recimo, primjerice mletačka inkvizicija koja je nastala kao podružnica rimske inkvizicije je bila puno blaža i, dakle, recimo, i za, dakle, ljude koji su se stvarno bavili magijom su davali, dakle, pokore u molitvi, postu, hodočašću i slično, a za one koji su, dakle, otkriveno da je na lokalnim sudovima to došlo iz ove nekakve zavisti, ljubomore ili podmetanja, jednostavno su odbacivali, dakle, optužbe. Znači, mogle su se vještice u Veneciji izvući sa zatvorom? Da. Međutim, koliko sam shvatio, nešto su blaže bili u Engleskoj, tamo su ih samo vješali ili tako nešto. Da, općenito praksa, znači, paljenja je, dakle, više, dakle, na kontinentu. Englezi su inače u kriminalnom pravu skloni i vješanju. Znači, ako se gleda i srednjovjekovlje i rano vjekovlje, a mislim da Englezi su, dakle, kroz 20. stoljeće imali, dakle, kaznu vješanja, jednostavno popularnija je. Tako da A to postoje stvarno zastrašujući podaci. U jednom od vaših radova se navodi podatak gdje, kako su u Europi u 16. i 17. stoljeću znale po 3/4 stanovništva u nekim selima izgore na lomači pod optužbom da su vješci ili vještice. To nam zvuči iz ove perspektive skoro apsurdno, međutim, njima očito nije bilo čudno. Nikad se nisu zapitali da većina populacije u nekom mjestu čini vještice, pa da bi to možda moglo biti čudno. Ali pretpostavljam da postoji uzrok u tome, u načinima iznuđivanja suradnika, imena suradnika. Da, stvar u tome što je jedan od osnovnih postupaka, znači, pri, dakle, hajdemo reći, borbi sa vješticama i hereticima, bio je taj da se svaki osumnjičenik stavljao na torturu. Znači, mučilo ga se, dakle, brojnim tehnikama. Naravno, svatko na mukama priznaje svašta, pa tako i navodi, dakle, brojne svoje sudionike koje zna iz, dakle, okolice, iz drugog sela, iz, dakle, svog sela, svog grada i slično, pa bi tako, recimo, jedna, dakle, osoba koja bi bila optužena za magiju, vještičarenje ili slično, na mukama barem 10-20, dakle, drugih ljudi ili dakle žena, dakle, većinom, dakle, optužila. I tako bi, dakle, ono da, da pa kao onda, lavina, krenulo bi. Pa onda obitelji, kćeri, bake i slično. Dobro, na slikama možemo vidjeti nekoliko prikaza umjetničkih, više ili manje vjernih načina kako su vještice skončavale. No, bilo je možda zanimljivo čuti što su te vještice
koje su, dakle, bile optužene kao vještice. Uglavnom se radilo o ženama, ali nisu ni neki muškarci bili zaobiđeni. Što su te vještice u stvari u nekim dijelovima Europe radile? Dakle, ako izuzmemo one slučajeve u kojima je vjerojatno bilo riječ tek o potkazivanju potpuno nedružnih ljudi, pretpostavljam da je bilo ljudi koji su se bavili nekim praksama koje su u to vrijeme bile sankcionirane. Koji je bio taj raspon kojim bi se, recimo, bavile u ranom novom vijeku osobe koje bi se, uvjetno rečeno, s opravdanjem moglo proglasiti vješticama? Da. Sada tome što, recimo, zadnjih 50 godina tek znanost, dakle, otkriva dublje slojeve, znači, u europskoj tradiciji, dakle, ispod progona vještica, općenito se smatralo, znači, da je samo isključivo, dakle, zavis ljubomora ili, ne znam, fantazija progonitelja sudaca, dakle, u ranije doba inkvizitora, kasnije svjetovnih sudova, te histerija koju je, dakle, gurala, ali, dakle, sve više se, dakle, pogotovo u nekim ruralnim područjima shvaća da je tu bilo riječi i o travarima, ali u različitim ostacima kultova plodnosti, pogotovo u centralnom dijelu Europe, dakle, gdje su postojali ljudi koji su u svojoj tradiciji, znači, iz starijih razdoblja, znači, iz indoeuropske tradicije, iz skitske tradicije i slično, imali, dakle, razno razne principe, dakle, borbe za plodnost, i to noćne, kroz određenu, dakle, ne znam, trans, letargiju ili slično, gdje bi, dakle, u duhu putovali i borili se sa svojim negativnim protivnicima i tako osiguravali plodnost. Znači, jer ruralnom čovjeku, dakle, a cijela, dakle, čitava Europa je u to doba, dakle, više manje ruralna, dakle, ruralnom čovjeku je bitno da mu, dakle, da bude osigurana plodnost. I, znači, to je jednostavno tako povezano. Zanimljivo je da zapravo čak u nekim selima i u seoskim zabačenim krajevima, koliko sam shvatio, i nisu toliko često dolazili te vještice, uvjetno rečeno, na udar, s obzirom da su vrlo često predstavljali jedinog liječnika u selu i kraju, pa niko neće izmicati i rezati granu na kojoj sjedi u gradovima. To očito bilo drukčije ili u velikim feudalnim posjedima koji su imali svoje nekakve centre. Da, pa u stvari, ovaj dio kojem, dakle, smo rekli da se više tiče, recimo, zavisti, ljubomore i tako dalje, on je češći statistički u gradovima, jer, dakle, gradovi, utvrđenja, slobodni gradovi, trgovište i slično, dakle, češće podliježu time, dakle, nekakvim društvenim, graničnim slučajevima gdje se ljudi sukobljavaju, a onda, dakle, jednostavno je iskoristiti priliku, jel, i, dakle, optužiti nekoga za vještičaranje. Dok na selu, ako se osoba stvarno, recimo, bavi travarstvom, obranom sela, skidanjem uroka, ne znam, porođajima i slično, teško je da ćete spaliti jedinu osobu u krugu od koje svima barem jedan put pomaga. Kad pričamo o kulturnoj plodnosti, je ovdje nekoliko slika. Što nam zapravo one govore o tome kako su srednjovjekovni ljudi viđali te do tada već izdeformirane kutove plodnosti? Vidimo tu uvijek nekakve čudne stvorove s rogovima. Da, pa stvari tome što kutovi plodnosti, dakle, se najbolje vide, znači, dakle, znanost, dakle, srednjoeuropska znanost ih je do sada, dakle, ponajbolje istražila u ovom jednom dijelu, dakle, hajdemo reći, naše regije, znači, od sjevera Italije, od Furlanije, pa Slovenije, Mađarske, Hrvatske, te Rumunjska i ostatka Balkana. S obzirom da oni svi slijede, dakle, jedan taj uzorak u kojemu, dakle, u pravilu svaka zajednica ima svoju neku posebnu osobu koja ima nadnaravnu sposobnost i koja brani zajednicu, znači, od negativnih napada, dakle, drugih osoba koje žele zlo. U nekim slučajevima je to, dakle, osoba kako bismo nazvali vješticom, znači, dakle, protivnik, pa tako, recimo, u Italiji, u Furlani imamo, dakle, Benandante, što znači dobri hodači, koji se bore protiv malandanta, zlih hodača, ili ti strega, dakle, vještica. Ako ih pobjede, dakle, osiguravaju plodnost. Ako izgube, izgubit će plodnost. Isto tako u Hrvatskoj, recimo u Istri i Primorju, imamo krsnike koji se bore sa štrigama i štrigunima. U Mađarskoj imamo taltoše. I tako dalje. Ima, dakle, znači, niz primjera koji na lokalnim razinama otprilike slijede, dakle, jedan uzorak. Svima njima zajedničko je da to u stvari rade kroz određenu psihonavigaciju. Znači, naravno, u narodnoj predaji se to pokazivalo kao da u stvarnosti oni, dakle, po noći lete, dižu se na određenim životinjama ili, ne znam, granama i lete na nekakav skup ili bojno polje, dok je u stvari riječ o psihonavigacijama, znači, o odlasku iz tijela unutar transa, letargije
ekstaze, znači ovisno o sredstvu kojim se to postiže, te na taj način znači dakle nekakvog astralnog dvoboja za plodnost. Tu iz 13. 14. stoljeća postoje čak i izjave ljudi, dakle osobno vještaca i vještica, koje su se bavile psihonautikom, što naravno nisu oni tako zvali, ali kada pričamo znači o tom transu, ekstazi i slično, u ovom opisu vještice koja čuva zadnicu, to zapravo neodoljivo podsjeća na stare plemenske svećenike, šamane i slično. Na koji način su oni padali u te transne? Poznato iz etnologije da se u stanje transa upada na razne načine, plesom, psihičkom bolešću ponekad, pa onda halucinogenim biljkama i slično. Drugim ličima, što su oni sami govorili? Na koje načine oni padaju u te transove? Da li su se spominjale biljke ili neki drugi vid? I kako su oni sami opisivali svoje doživljaje? Što su radili muškarci? Što su radile žene, vještici, vještice? Da, pa stvar je tome što recimo, dakle, pogotovo u posljednjih desetljeća, moderna znanost je počela malo, dakle, više dijeliti i razmišljati baš o tim načinima, znači, psihonautike, psihonavigacije. Dakle, postoje tu broniti, dakle, šamanistički elementi u tome, ali ipak ne u potpunosti. Dakle, primjerice, dakle, šaman, kada dakle, odlazi na psihonavigaciju, on to radi kroz ekstazu, znači, kroz nekakav javan, javnu ceremoniju uz puno bubljenja ljudi, pokazivanja odjeće i slično, dok je u pravilu ovdje, dakle, više manje riječ, dakle, o nekakvom transu koji dolazi od letargije, znači, dakle, više manje svi ovi, dakle, članovi kultova plodnosti to rade u privatnosti svoje kuće, znači, dakle, po noći, sami ili uz, dakle, ne znam, bračnoga druga, dakle, jednostavno, nije bitan, dakle, pretjerano, niti ritual, niti odjeća. Koristili nekakve biljke, možda? Pa kako ko? Dakle, recimo, nekima je dovoljno da samo zaspu, ili znači odlute u nekakvu meditaciju, dok naravno postoje i dakle, razno razna svjedočenja, dakle, zapisi iz 15. 16. stoljeća, da su se, dakle, radile razne masti, to je, recimo, dakle, popularno, dakle, nazvana, dakle, vještića mast, koja se, dakle, dakle, nije radilo od sala male djece kao što su to optuživali inkvizitori, nego više manje od koktela razno raznih, dakle, biljaka slivade obliženje u stvari. Biljaka koje su imale halucinogena svojstva, pa recimo do sada moderne znanosti, dakle, 60-ih je, dakle, do sada samo, dakle, jedan znanstvenik njemački, dakle, isprobao sam na sebi, znači, jednu takvu mast vještiću. Da, i, dakle, potvrdio je nakon 20 sati, dakle, halucinacija koje su, dakle, davale dojam brojnih lica, leta i slično. Što, dakle, postojali su takvi slučajevi, znači, da se to moglo događati pod, znači, dakle, određenim, dakle, narkoticima, odnosno... Pa to je zapravo biljkama. I logično, s obzirom da ono, ljudi često nekakve halucinogene biljke, biljke učiteljice pripisuju Južnoj Americi, Africi i slično. Međutim, tu kod nas na livadama uz ceste rastu bukvalno stotine takvih biljaka i lako je zamisliti da je neko davno, pogotovo ako pričamo i o praksi travarstva, vrlo dobro to poznavao. Što su ti ipak ljudi pričali o tim svojim borbama? Znači, muškarci i žene, kakve su poslove obavljali u tim astralnim sferama, ti vještici i vještice? Da, pa u stvari, znači, muškarci su bili ti koji su se, dakle, borili, koji su se dizali, dakle, noćne letove i koji su nalazili protivnike i borili se sa njima i, znači, dakle, njima je ovisila plodnost. Žene su pak s druge strane se nalazile, dakle, po njihovim pričama, na određenim skupovima, znači, ovoga, tu vidimo taj element vještičeg sabata koji je dosta popularan u inkvizitora i kasnijih sudova, te su dakle, na taj način bile povezane sa duhovnim svijetom, dakle, dobivale su poruke od mrtvih, dakle, koje su bitne za zajednicu, tko će umrijeti ove godine, tko neće, te su učile od, znači, sila, dakle, razno razne tehnike za pomaganje i slično. Dobro, inače, progoni vještica davno su iza nas u jednom smislu, ali neke tradicije vještičarenja su nastale ili su pak opet oživljene u 20. stoljeću. Danas su naravno življe nego ikad, mada kao i uvijek i pomalo od oka sakrivene. Kad vi upotrijebite riječ vještica, prve stvari koje pripadaju tom nazivu je stara žena sa zelenim licem i velikim šeširom koja jaše na metli.
Vika je specifična religija koja se temelji na štovanju prirodnih ciklusa i arhetipskim pojmovima muškog i ženskog božanstva. Sljedbenici Vike vjeruju da je čovjekova duša spojena sa silom, univerzalnom energijom koja nas svuda okružuje. Riječ je o intrigantnom području istraživanja za mnoge antropologe, povjesničare i sociologe. Vika prati solarne i lunarne cikluse kroz godinu. Radi sa 4 elementa, dakle zrakom, vodom, zemljom i vatrom. Slijedi poznate folklorne staromagijske obrasce. Dakle, najstarije poznate magije, takozvane simpatičke magije. Također se bave sa razno raznim afirmacijama, dakle, s obzirom da se radi o tjelesnom ili duhovnom ili psihičkom segmentu, radi se o jednoj vrsti buđenja svijesti, padanja u trans uz pomoć, recimo, glazbe, muzike ili plesa, što je tipično za šamanističko ponašanje. I na taj određeni način jasno je vidljivo da zapravo Vika poštuje, slijedi i da je duhovni korijen u vještičem umijeću. Postoje razno razne lingvističke debate koja riječ, odnosno koji naziv je stariji, Vić ili Vika. Opća teorija je, koja je najprihvaćenija, dakle u najširim krugovima, da zapravo Vika potiče od protoindoevropske riječi wake, što znači savinuti, koja je kasnije prešla u viken, koja znači skakati i plesati. Smatra se da po tome onda vike, odnosno vještice, su te koje kroz ples, dakle obredne plesove, rituale, skakanja, na razno raznim festivalima žetve, oblikuju i savijaju energiju, dakle, poštujući prirodne zakone, podređujući ih sebi, ali pod strogim pravilom da se ne šteti drugima, dakle, kroz jedan prirodni proces. Još uvijek i dan danas su vezane određene predrasude za viku. Vudu rituali upotrebljavaju takozvanu crnu magiju koja je u viki strogo zabranjena. Također imaju dobre izle duhove što u viki kao koncept ne postoji. I imaju ritualno žrtvovanje životinja što kod vike ne dolazi u obzir. Simbol metle vuče podrijetlo iz drevnih festivala žetve. Seljani su skakali dok su istodobno jahali na metli, čime su priželjkivali da usjevi narastu do visine njihova skoka. Pripadnici Vike mogu se podijeliti u tri glavne skupine. Prvu struju, koja je tijekom 1950. godina prepoznata na britanskoj sceni, nazivamo tradicionalnim Vikanima. Ta tradicionalna Vika postoji dan danas, ona se također razgranala na razne segmente, ali tipično za nju je da su izuzetno strogi u svojim ritualima, vrlo su izolirani, vrlo su zatvoreni i u principu izbjegavaju oko javnosti. Čisto zato što imaju određen taj ritual, recimo primanja u svoje redove, koji traje minimalno godinu i jedan dan i vrlo ozbiljno shvaćaju svoje, dakle, svoje vjersko uvjerenje. Pod kraj 1960. i tijekom 70. pojavljuje se struja radikalne Vike. Dakle, kulturnom promjenom, svjetskom kulturnom promjenom i socijalnom razvojem feminizma i razno raznih aktivističkih udruga za ljudska prava, za životinjska prava i tako, formirala se oko toga takozvana radikalna Vika koja je izuzetno angažirana u javnom životu. Njezini rituali su malo opušteni, imaju rotirajuće vodstvo. I nevjerojatno su, dakle, možda su oni najviše posvećeni baš afirmaciji života. I treća vrsta Vike koja se javila negdje krajem 70. i početkom 80. godina i trenutno je najrašireniji oblik Vike u svijetu, najpoznatiji jer je najpristupačniji. To je eklektična Vika. Eklektična Vika se ne veže kroz tu staru vjeru, kako Vikani nazivaju svoju religiju, odnosno svoj vjerski sistem,
za isključivo narod kojem pripadaju. Dakle, one posuđuju aspekte nekakva vjerska uvjerenja, filozofije iz drugih religija, dakle praktički širom svijeta, nemaju uređene rituale. Da nije riječ o kaotičnom spletu marginalnih subkulturnih zajednica, govori činjenica da je vika zakonski regulirana u Sjedinjenim Državama, Velikoj Britaniji i Australiji. Vika danas u Americi je priznata kao religija. Prva crkva koja je osnovana bila je od bračnog para Frost, koji se već dakle, od početka vike bavio vikom i naziva Church and School of Vika. Osnovana je 1968. i već 1972. je na saveznoj razini priznata kao crkva, dakle izuzeta od poreza. A kasnije su vikani ušli i u vojne priručnike, dakle za ovoga obrazovanje kapelana o vjerskim manjinama i imaju svoja prava, dakle kao i pripadnici bilo koje druge religijske manjine. Profesorica Sonja Miličević je provela iscrpno istraživanje vike za potrebe diplomskog rada na odsjeku za etnologiju i kulturnu antropologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Tako je otkrila sljedbenike vike u Hrvatskoj. Govorimo o ljudima koji su danas u srednjim i kasnim 30-ima, neki su i stariji, i prakticiraju viku od svog puberteta. Neki od njih, odnosno neke od njih, su svoje prve knjige, svoje prve kristale, svoje prvo upoznavanje sa botanikom i herbalizmom zapravo dobile od svojih majki. Dakle, njihove majke koje su rasle 60. i 70. godina bile su jeli u pubertetu u tom razdoblju i u mlađoj postpubertetskoj dobi. Taj svjetski fenomen vike je došao kod nas, ali nije zabilježen. Nigdje nije zabilježen. I danas vika je vani baš prava religija. Dakle, sa svim segmentima religije, osim dogme, oni ne posjeduju nikakvu dogmu. Ali kod nas je još uvijek to na jednom kulturnom nivou, da vjerskom, ali više kulturnom nivou. Dakle, nalazi se unutar zatvorenih, izoliranih skupina koje svoje prakticiranje vike smatraju iznimno intimnim. Hrvatska javnost nikako nije bila spremna 2000. Na ikakvu obznanu vike ili vještice su među nama. Jer sama riječ vještica donosi vrlo neugodne konotacije. Zato recimo, primjerice, eklektična vika potpuno se miče od takvog naziva, isključivo se nazivaju vikama. A 2000. dakle, kada je Vesna Pavković gostovala u tvornici, pokušala objasniti vještiće umijeće ovako kao što ga recimo ja sada objašnjavam. Dakle, kao miroljubivu religiju, religiju prirode i prvenstveno, dakle, orijentiranu kao afirmaciju života. Međutim, naišla je na strah i na veliku bojaznost tamošnjih gostiju. Unatoč tome što vikane, laici često stigmatiziraju s uobičajenim predrasudama, treba naglasiti da se filozofija vike temelji na etici prirodne ravnoteže. Neka od glavnih pravila vike glase ovako: čini što želiš sve dok nikoga ne povrijeđuješ, uključujući i sebe. I sve što činiš vraća se tri puta, bilo dobro ili loše. Nastavit ćemo priču o vješticama, još uvijek, dakle, iz ovog prozora u sadašnjost u prošlost ćemo se vratiti na sekundu. Naime, pravo pitanje jest na koji način su se detektirale vještice ili bilo nekakvih razrađenih taktika. Naravno, ne smijemo zaboraviti spomenuti ključnu srednjovjekovnu knjigu i kako ona nastala, to jest novovjekovnu u stvari, ali koji su bili neki od najslavnijih pokusa, je li neko vještica ili nije? Pa postoji niz pokusa, znači, koji su došli baš iz, dakle, isključivo iz srednjovjekovne tradicije. Dakle, recimo, jedan od najpopularnijih je bio pokus vodom. Znači, smatralo se da je vještica iznimno lagana,
i kad bi ju se vezalo, dakle osobu, dakle osumnjičenu vještica, kad bi se vezalo i bacilo u vodu, ako bi ostala putati na površini, znači vještica je kriva, ako bi potonula, znači da nije vještica, da je, dakle, u potpunosti... Zbog čega je sigurno bila jako sretna. Da, tako da je ovoga, u brojnim slučajima je bilo, dakle, da je stvarno potonula i da nije više izašla van. U stvari izbor je hoćeš li umreti od vode ili vatre, da. Ako se može tako sad. Pa također, recimo, dakle, ista ideja da je vještica lagana. U srednjem vijeku je bio jako popularan, dakle, pokus vagom. Znači, smatralo se da je, dakle, vještice da su lakše od 75 funti, to je nekakvih 35 do 40 kila. I onda su žene znale često plaćati, znači, dakle, mjernicima, oni koji, dakle, važu i slično, da izmjere svoju kilažu i ako su teže, dobivale bi potvrdu da su teže od toga, pa bi ih to, dakle, u slučaju eventualne optužbe spasilo. Bio je niz drugih pokusa koji su se, dakle, kasnije, dakle, sve više, dakle, zadržali, pogotovo, recimo, pokus iglom. Smatralo se da vještica na tijelu ima madež ili neku oznaku od vraga i da je na tom mjestu zaštićena od boli. Znači, osoba koja bi ispitivala, dakle, zabila bi iglu i ako je, dakle, ne bi bolilo, znači, vještica je. Iz toga se izrodio jedan od najčešće korištenih trikova u ranom novom vijeku kod podizanja optužbe, a to je da su mučitelji, dakle, henkari, dakle, u zagrebačkom slučaju, imali iglu na uvlačenje. Pa tako, znači, kad bi, dakle, dotaknuo madež sa iglom, igla bi se uvukla i vještica, dakle, optuženu da je vještica ne bi bolila. Dobro, bavili ste se svjetovnim progonima vještica u Zagrebu, u diplomskom radu, pretpostavljam da je to dosta dobar primjer ili pokazatelj, jedan mali ovako fraktalni, kako je to drugdje bilo. Velika većina tih vještica, ako sam dobro shvatio, su tu nastale, da su se našli na optuženičkoj klupi iz sasvim banalnih i prozaičnih razloga. Kakav je bio raspon tih pozadina zbivanja koje bi nekog dovele pod takvu optužbu? Pa da, mislim, bili su od najjednostavnijih do stvarno najokrutnijih razloga. Recimo, znale su žene biti optužene ako bi se seljak vraćao iz, dakle, kleti ili od nekuda malo, dakle, u alkoholiziranom stanju. Dakle, nekoliko čak optužbi postoji da su... Da je on prošao pored određenih ženskih osoba i da onda pao i da su one sigurno bacile, dakle, nekakvu čin na njega. Isto tako je bilo slučajeva u kojem su razno razni pijani plemići, dakle, hodajući, vraćajući se po noći, vidjeli nekoga i onda su ga optužili, znači, za zločinjenje. A, dakle, oni najčešće su bili, znači, nekakve ljubomore, zavisti i slično. Znači, bilo je, dakle, dosta slučajeva u kojemu se muž želi, dakle, riješiti žene da bi otišao sa ljubavnicom, pa svoju ženu optuži da je vještica. Ili pak s druge strane možda, dakle, žena otkrila da muž ima ljubavnicu, pa nju optuži da je vještica. Do onih čisto komercijalne prirode, znači, recimo, dakle, znalo je biti slučajeva, dakle, jedni od većih slučajeva u gradu su slučajevi, dakle, kad smo imali, recimo, dvije pekare, gdje bi jedna, dakle, išlo bolje, a druga lošije. I onda bi ova koja je da lošije bi optužila, dakle, pekaricu da, dakle, u stvari, dakle, prodaje zbog magije, zbog vještičarenja i slično, dakle, da je vještica. Drugim rečima, ako ste se kao žena nekom zamjerili, bilo zbog zavisti, bilo zbog ljubavi, ljubomore i slično, lako ste mogli završiti na lomači. Međutim, je li to jedini razlog zbog čega su uglavnom spaljivane žene u 90% slučajeva, rekao bih, ako ne i više, ili postoji možda, ne znam, još neki drugi dublji kulturološki razlog? Ove ženske aspekte posebno zanimljiv toga što su na taj način oni koji su provodili, znači, tu pravdu mogli i živjeti, ajmo tako reći, svoje neke frustracije, želje i slično, pogotovo zato što se, naravno, žena ponižavala na dakle, najgore moguće načine, mučila, skidala gola i slično. Pa tako, recimo, imamo i slučajeva gdje su, dakle, javno napisane, znači, u dokumentima suđenja, da je, recimo, žena priznala, dvije noći između... Između dva mučenja. Da, između dva mučenja. Da je se, dakle, vrak ukazao u ćeliji u obliku, dakle, gradskog kapetana ili, ne znam, svećenika i slično i iskoristio je, naravno. Nitko nije posumnjao. Niko nije posumnjao da je to, naravno, vrak. Vrak, a ne gospodin kapetan ili... Tko je konstruirao sve te stilne naprave? Nedavno je u Zagrebu bila izložba
sad jedno 40-ak rekonstrukcija tih vrlo maštovitih naprava, a i tu na slikama vidimo neke, mislim, to su bili zapravo hvale vredni inženjerski pothvati, ako se tako to gleda, koji su stvarno radili stručnjaci za ljudsku patnju. Ko je zapravo ono bio? Pa znači mučitelj, dakle, recimo u gradskom slučaju, dakle, mi, dakle, Zagrebu, dakle, imamo reći za to Henkar ili Hahar, dakle, osobe koje su se bavile mučenjem, dakle, nekakvi dželati, krvnici i slično, njima je to bio posao koji se prenosio s oca na sina, znači cegovski kao... Od 8 do 4. Da, ali, dakle, prenosio se sa oca na sina, na unuka i slično, i znači svaki je nekako svoje iskustvo, dakle, donosio. I te su, dakle, naprave posebno rađene... za, dakle, određeni stupanj boli. Mm-hmm. I, dakle, te osobe su znale ispitivati satima, danima, povećavajući stupanj boli, dakle, kako bi dobili neku informaciju. Od početnog zastrašivanja, pa male boli, pa sve do boli koje traju po satima, a u stvari ne donose, znači, dakle, nekakvu, dakle, fatalnu, kapitalnu bol koja bi usmrtila. Mm-hmm. Mislim, naravno, većina, dakle, znalo se dogoditi da osoba jednostavno ne izdrži više. Mm-hmm. Dakle, tu količinu patnje nakon 2-3 dana. U kojoj mjeri je u Hrvatskoj istraživano vještičarenje u povijesnoj znanosti? Kada je to zapravo počelo? Tko su bili prvi istraživači? Koliko su bili temeljiti? Koliko se možemo danas pouzdati u njih? S obzirom da evo, je, čuli smo da su neke stvari se tek pojavile 60-ih, pa 80-ih, što je praktički bilo jučer? Do sada je nekakvih 250 slučajeva, dakle, u Zagrebu, znači Gradec, Kaptol i njihovi feudi, znači u ovom sjevernom Hrvatskom, dakle, prineseno svjetlu, i to su većinom dakle, krajem 19. stoljeća i početkom 20. stoljeća, dakle, iznijeli dakle, poglavito Ivan Krstitelj, dakle, Tkalčić, Ivan Bojničić, Emili Lašovski i slično, znači, dakle, znanstvenici, povjesničari iz prve polovice stoljeća, dakle, 20. stoljeća u Zagrebu. Tih 250 imena ovih nabrojanih, znači spaljenih vještica ili optuženih, u rijetkim slučajevima nespaljenih, zapravo su dio brojka može biti veća. Kako u to vrijeme bila organizacija i raspored, dakle, moći? Drugim riječima, tko je i kako imao pravo suditi i gdje, kad pričamo o feudalcima, o gradovima, o... Da, recimo, stvari tome što ako uspoređujemo, recimo, sa Ugarskom, koja ima oko 4000, dakle, slučaja progona vještica, znači dokumentirano. Dakle, kad mi kažemo 250, to samo znači da imamo 250 dokumentiranih. Suđenja su, znači, bila na nekoliko razina. Dakle, mogli su tu biti slobodni kraljevski gradovi, znači poput, dakle, Zagreba, dakle, Gradeca, Samobora i slično. Dakle, mogli su biti na razini županije i mogli su biti, znači, dakle, feudalni sudovi, jer svaki plemić na svom području je imao pravo mača. Dakle, moraju suditi za sve zločine. Ako ne bi sudio, mogao bi ostati bez svog prava, odnosno mogao bi od viših instanci, kralja ili slično, ostati bez svog zemljišta. Pa tako, dakle, svaki bi od tih instanci, znači, ili županijski sudovi gdje su postojali, dakle, veliki suci i mali suci, znači, pa do gradskih sudaca, svi su oni imali fiškuše, dakle, odvjetnike, recimo, koji, recimo, danas državni odvjetnik, koji bi na optužbu nekoga iz puka ili na vlastito nahođenje podizao optužbu na određenoj toj instanci. Danas uglavnom povezujemo ovako u nekakvoj, u općem poimanju te teme, uvijek se povezuje inkvizicija, lomače, vještice i slično. Naravno, to je u stvari sve relativno, nekoliko desetaka tisuća ljudi inkvizicija doista nosi na duši, međutim, eto, u Francuskoj revoluciji u ime razuma ih je nastradilo između milijon i dva, pa povijest, čak i ako gledamo u omjeru broja stanovnika, daje malo više sivih tonova nego crno-bijelih. No, čini se da je zapravo crno vrijeme za vještice došlo upravo onda kada su svjetovne vlasti dobile te ovlasti i kada su spuštene na tu razinu. Dok se time bavilo samo crkva, to nije imalo tako masovne razmjere. Pa... kod nas u svakom slučaju, znači, stvar je u tome što inkvizicije kad su osnovane, one su vrlo brzo, dakle, kroz 14. i 15. stoljeće, vrlo brzo su, dakle, pronašli način da kontroliraju svjetovne vlasti. A naravno, svjetovne vlasti su vrlo brzo to prihvatile. Isto tako i kod nas, dakle, u brojnim slučajevima, dakle, prvi dio, recimo, progona, dakle, na našim područjima je bio puno manji između
14. i 17. stoljeća. A najveći dio progona u biti počinje sa početkom 17. stoljeća u Hrvatskoj, dakle poglavito nakon što je Hrvatski sabor odmah dakle potvrdio zaključke crkvene sinode u Trnavi 1611. kada je odlučeno da treba prijaviti dakle sve koji se bave magijom, čarobnjaštvom i slično biskupu. Ali dakle, u trenutku kad je Hrvatski sabor to potvrdio, to je postala svjetovna stvar, što znači da je tu otvoreno dakle apsolutno ono, sezona lova na vještice, možemo tako reći. Jer ako i crkva u tom trenutku, dakle samo s propovjedaonice govori dakle narodu da su vještice među nama, da je to problem koji treba riješiti. Međutim, narodom je naravno izvršna i sudska vlast. I oni kada izađu, oni će riješiti tu stvar. Središnja knjiga, središnje dijelo koje nam je do danas ostalo iz tih vremena je knjiga koja je objavljena u Hrvatskoj i u novije vrijeme i u starije vrijeme dok je to bilo aktualno, Vještić i malj ili malj za vještice. Kako je nastala ta knjiga i što je ona preporučivala, što je zapravo pružala i u kojoj mjeri je dala svoj doprinos razvoju lomača u Europi? Pa znači, kroz osnivanje i rimske i španjolske inkvizicije, jednostavno, dakle, tu su presudna bila dva reda u Europi, znači dominikanski red i franjevački red. I već od 14. stoljeća nastaje niz priručnika, znači za teren, znači kako se nositi s vješticama i slično. No kapitalno, dakle, dijelo Malus Maleficarum je nastao, znači, dakle, krajem 15. stoljeća, iz iskustva, znači, dvojice inkvizitora, njemačkih dominikanaca, dakle, Heinricha, dakle, Kramera i Stitorisa i Jakoba, dakle, Sprengera, koji su, dakle, napisali taj udžbenik u dvije godine, poučeni svojim iskustvom. Naime, oni su, dakle, putovali kroz Njemačku i rješavali slučajeve, dakle, vještica, znači, spaljivali su ljude po selima, s time da je njihov rad bio omogućen od samog, dakle, pape tadašnjega, koji mi je napisao bulu, i to je ta najomraženija papinska bula koju danas, dakle, nazivamo Summa Desiderantis ili Žarko želeći, jer tako počinje. I ta, u biti, bula im je omogućila nesmetani rad. Naravno, to sve nije bilo bez razno raznih potezanja veza, pa tako jedan dio dozvole od Krnskog sveučilišta je bio falsifikat. Pa službena crkva već 490. znači 3 godine po objavi priručnika, dakle, zabranjuje tu knjigu, stavlja je na svoju poznatu listu zabranjenih knjiga, ali ona u sljedećim desetljećima doživljava brojna izdanja, znači 20 i nešto izdanja, i širi se po čitavoj Europi. I svaki inkvizitor, ne samo crkveni, nego i svjetovni, kasnije kad svjetovni sudovi preuzimaju, koriste upravo tu knjigu za svoj nekakav osnovni udžbenik. Jer ona se sastoji od dva filozofska dijela, znači prvi u kojem se govori o teoriji demona, vještice i Božjeg pristanka na taj, recimo, nekakav vražji ugovor, u drugom dijelu o razlozima i načinima, i u trećem, dakle, vrlo praktični dio koji govori kako treba naći vješticu, kako je locirati, kako voditi postupak, kako ispitivati, pa se čak navode i razne tehnike, dakle, od zastrašivanja pa do, dakle, fizičke torture, fizičkog mučenja, sprava i sličnoga. Dakle, to je jedan sveobuhvatni, dakle, priručnik koji je sljedećih 200 godina poslužio svakome ko se bavio time poslom. Dobro, kada pričamo o današnjoj Hrvatskoj, ona nije isto što je povijesna Hrvatska, kada, naravno, smatramo pod Hrvatskom uglavnom sjeverozapadni kraj, tako su razni dijelovi Hrvatske u razna vremena bila pod raznim legislativama. Već smo čuli kako su Venecijanci bili daleko mekše prema vješticama, zatvorske kazne su nešto o čemu bi vještici i vještice u Srednjoj Europi mogli samo sanjati. Tako da i kod nas u gradovima u Dubrovniku o tome skoro da nije bilo nekakvih nema baš veliki dosje po pitanju maltretiranja ljudi pod krinkom vještica. Slično vjerojatno vredi i za druge dalmatinske gradove. Tu na kontinentu je drugačije. U to vrijeme, dakle, Gradice i Kaptol su tu dominirali sjeverozapadnom današnjom Hrvatskom. Gdje su se spaljivale vještice? Koje su to mjesta koja danas, eto, vjerojatno su puna dućana ili nekih drugih sasvim svjetovnih stvari? Pa znači, recimo, Gradec je spaljivao svoje vještice na izlazu iz grada. Znači, tamo, recimo, negdje lokacija koja se zvala Zvezdišće ili Središće, a nalazila se negdje na području Kina Tuškanac. Znači, dakle, onaj dio između stepenica Aleksandrovih stuba i Kina Tuškanac, pa malo gore u šumu.
Sam Kaptol je spaljivao na izlazu iz svog, znači, grada. Mi danas više nemamo, znači, onaj glavni bedem ispred katedrale, ali to je tada bio izlaz grada, tamo negdje kod, dakle, kipa Majke Božje. I, dakle, oni su, dakle, na tom dijelu spaljivali svoje optužene. Kada je završila era spaljivanja vještica kod nas? U vašem radu sam pročitao da Mara se obično misli kako je Marija Terezija u svojoj prosvjetljenosti zapravo pridonijela kraju toga. Ispostavilo se da ona itekako vjerovala u čarobnjake i vještice, međutim, ipak je, čini se, malo više vjerovala u nekakve zakone i pravo nego što su to radili njeni prethodnici, pa je to pridonijelo tom završetku. Kada je to bilo i kada se bilo zadnje spaljivanje vještice? Stoji tome što znači, dakle, Marija Terezija je 40. godina, znači 18. stoljeća, došla na vlast, nakon što je, dakle, uspjela obraniti svoja prava, dakle, na vlast, dakle, čitavog kraljevstva, odnosno svih kraljevstva i carstva, ona se počinje baviti reformama, znači, i u sklopu toga, dakle, njezin, dakle, savjetnički dvor, dakle, poglavito, dakle, njezini znanstvenici, Van Svijeten, De Haen i slično, koji isto tako kao i ona, dakle, vrlo bogobojazni i, dakle, vjerujući u, dakle, magiju i, dakle, vještice, demone i, dakle, slično, no, poneseni, dakle, prosvjetiteljskom preciznošću, dakle, odlučuju taj zakon proširiti, znači, napraviti ga tako da, dakle, ne može svatko biti osuđen. Znači, ono što, recimo, Mletačka inkvizicija radila stotinja godina ranije, znači, ako je netko osuđen tako iz čiste lokalne nekakve ljubomore, spletke ili slično, da se to može vidjeti u zakonu. Dakle, najvažnija odredba Marija Terezije je bila da se ne može podići optužba bez njezinog pristanka. Znači, dakle, to je bio prvi dio, već, dakle, 1756. A drugi dio je bio da svako ko je optužen mora doći o lokalnom trošku u Beč, znači da njezini liječnici, dakle, njezin, dakle, medicinski fakultet ispita tu osobu. Dakle, to se sve, znači, po povijesnim, dakle, dokumentima koji su nam sačuvani prelomilo na, dakle, hrvatskoj križevačkoj optuženici za, dakle, vještičarstvo, dakle, Magdi Logomir Herucini, koja je, dakle, dopremljena u Beči, koju su nekoliko mjeseci 1758. godine liječnici, dakle, kraljice Marije Terezije ispitivali i zaključili da ona nije vještica ni po kojoj ovoga kategoriji, te je kraljica, znači, donijela oslobađajuću presudu. Oslobađajuću presudu i naložila svima, dakle, na lokalnoj rezini u Hrvatskoj, odnosno križevcima, da je ne smiju, dakle, učiniti ništa nažao. I naravno donijela je, dakle, sva ova nova pravila, dakle, kroz sljedećih 10-15 godina ona to širi u svoj zakon koji konačno 60. godina postaje, dakle, službeni kazneni zakon koji znamo, dakle, kolokvijalno ga nazivaju Terezijana po njoj. Dakle, zakon o kaznenom postupku, i od tog zakona, dakle, u stvari i njavaju progoni. Znači, kod nas je zadnji taj 1758. u Mađarskoj je, dakle, 1770. godina, ali u stvari, znači, taj zakon koji, dakle, počinje vrijediti za čitava, dakle, habsburške, dakle, zemlje nasljedne. Taj zakon zapravo nije ukinuo vještice i lomače, ali toliko zakomplicirao stvari, prebacio troškove na lokalnu upravu, nikom se više nije dalo, zapravo, koliko sam shvatio, plaćat transport. Da, ali, i onda je nekako bilo lakše. Je, ali ostavio, znači, dakle, baš ako se pogleda taj zakon precizno, ostavlja mogućnost, dakle, pravi slučajeva. Znači, ostavlja slučajeve i ako netko, dakle, živi u iluziji da je potpisao ugovor s vragom, ili ako stvarno, dakle, pod nekim posredstvom sila potpiše, recimo, dakle, sporazum sa, dakle, đavlom i čini zlo pomoću magijskih sredstava, po tom, dakle, zakoniku kazna i dalje ostaje smrtna. Dobro, i kada je zadnja osoba platila životom progon vještica i gdje je to bilo kod nas? Kod nas u Hrvatskoj, znači, 1753. Znači, to je, znači, zadnji jedan dokument koji imamo da je baš osoba jedna bila spaljena. Dakle, gdje je to bilo? U Zagrebu. I nakon toga, su se, znači, travari mogli opustiti. Da. Nakon toga, znači, imamo slučaj ovaj od Herucine, iako naravno moguće je da su postojalo, dakle, još slučajeve između, ali, dakle, ovo imamo sačuvano od dokumenta. Hvala vam, gospodine Vukeliću. Srećemo se mi još po pitanju sličnih tema, jer povijesna znanost, koliko sam ja shvatio, tek počela raditi između ostalog i na svojoj interdisciplinarnosti, gdje spaja i etnologiju
i politiku i tko zna šta još sve ne. Kada završite sa doktoratom, srećemo se opet. Vama hvala na pažnji, inače možda danas lomaće više i ne gore baš tako često, ali u svakom slučaju barem ne vidljivo kao nekad, ali nema sumnje da ipak svako stoljeće ima neke svoje lovove na vještice. U zadnjih 100 godina ljudi su ipak gorili nešto rijeđe. Što ne znači da su takvim pojedincima životi bili baš lagani, ali knjiga ili ploča kojima je neko potpirio neku vatricu baš i nije nedostajalo. Inkvizitori se naravno i dalje prikazuju kao razumni i ugledni ljudi, ali negdje iznutra, ako baš ne dopustimo da nas ponese masovna histerija, svi mi dalje baš kao i neka znamo da upravo od onih koji su mete zapravo možemo naučiti nešto korisno i zanimljivo. I da za njih navijamo. Ali ovaj sitni sat, pravi vještići, još samo nedostaje. Laku noć.